Nalazimo se u talasoterapiji u Opatiji, mjestu na kojem se ljudi već mnogo godina dolaze opustiti i rehabilitirati. Opatiju su kroz povijest posjetili mnogi poznati ljudi, kao što su carica Marija Terezija, Elizabeta Austrijska, Izabel II od Engleske, a Isidora Duncan, s kojim smo snimili intervju. Dobar dan, Isidora. Hvala vam što ste nam dali priliku za intervju. Recite nam, zašto ste se odlučili doći u talasoterapiju? Svi znamo da stres nije dobar za ljepotu. Stoga došla sam se malo opustiti i uz slušanje opatijskih valova dobiti inspiraciju za ples. Kako biste opisali atmosferu u talasoterapiji? Puštali su umirujuću glazbu i kroz cijelu zgradu se osjetio miris lavande. Kakav vam je bio sveukupni dojam talasoterapije? Bilo je lijepo uzeti dan za sebe i opustiti se u preljepoj Opatiji. Koji vas je dio wellness ponude najviše opustio i zašto? Najviše mi se svidjela masaža jer sam uz nju imala i pogled na more. Osim Isidore Duncan, Opatiju je često posjećivala i carica Sisi, koja se kupala u maslinovom ulju i spavala bez jastuka, kako bi održala svoju ljepotu. Osim talasoterapije u Opatiji, još jedan poznati wellness ovog područja nalazi se u hotelu Hilton u Rijeci, koji svaki dan svojim gostima daje priliku da se opuste u mnogobrojnim sobama za masažu.